želimo otvoriti još jedan prostor koji je dugo vremena bio nedostupan putnicima. Ako se dobro sjećam, prije negdje godinu dana otvorili smo novi biznis salon, još jedan sadržaj koji je na korištenje putnicima. Naime, nakon 11. rujna zbog sigurnosnih razloga ovakvi vidikovci su uglavnom bili zatvoreni do donošenja smjernica kako i na koji način se ovi vidikovci ponovno mogu otvoriti za javnost. Svi oni koji imaju malo više godina sjećaju se lijepih trenutaka provedenih na ovakvim vidikovcima gdje smo ispraćali naše drage, dočekivali naše prijatelje, rodbinu koji su dolazili iz dalekih destinacija, a isto tako i nas koji smo zaljubljenici zračnog prometa, koji smo dolazili tu gledati zrakoplove kako poliječu, slijeću tu modernu tehnologiju. Posebno bih pozdravio naše prijatelje i kolege koji prate letenje zrakoplova i to unose u internet stranice, takozvani spoteri. Njih posebno pozdravljam i očekujem uskoro i spoterski dan na ovom vidikovcu kako bi ovaj prostor bio dostupan njima s kojima skupa radimo i živimo. Ovaj vidikovac je prostor otvoren, kao što vidite, sa određenim zaštitnim mjerama i odlučili smo za početak da bude otvoren od 9 do 18 sati tokom dana. On ne bi smio biti otvoren tokom noći za posjetitelje, osim za jedne skupine. Prostor će biti pod strogim nadzorom, kako to i traže međunarodni propisi, no isto tako i fleksibilan, da bi se u ovome otvorenom prostoru moglo ugodno osjećati, provesti ili kao posjetitelj zračne luke ili kao putnik nekoliko ugodnih trenutaka i ostaviti nekakvu dragu uspomenu sa ove zračne luke, fotografiranje ili na neki sličan način. Zračna luka se, osim otvaranja ovog prostora, neće zaustaviti na investiranju u poboljšanje kvalitete usluge. Trenutno u tijeku imamo veliki zahvat asfaltiranja poletno-sletne staze, investicija koja je prošle godine zaustavljena zbog problema u javnoj nabavi. Postupak se obavlja tijekom noći i ne remeti redovito odvijanje prometa. I ako se sjećate iz izvještaja od prošle godine smo završili rekonstrukciju betonskog dijela i time bi naša pista bila potpuno rekonstruirana do kraja 6. mjeseca. Osim toga, pripremamo određeno poboljšanje kvalitete usluge i u međunarodnom odlasku i time mislimo da možemo spremni dočekati ovu turističku sezonu i ostvariti željene rezultate. Unatoč našim projeciranim planovima za povećanje prometa od 5%, moram sa zadovoljstvom kazati da smo se znatno podcijenili, da je povećanje prometa preko 10% u prva 4 mjeseca sa daljnjim trendom rasta. Vjerojatno oni koji prate naš rad su vidjeli da su sve linije koje su letile prošle godine u ljetnem režimu nastavljene i ove godine. Očekujemo uskoro ponovno Kopenhagen sa Norwegian Shuttlom, Spanair prema Barceloni. Otvaramo novu liniju sa Air One-om prema Malpensa, znači Milanu. A i ono što smo svi dugo godina željeli, to je početak letenja, izravnog letenja prema Sjedinjenim Američkim Državama, ovaj put sa aviokompanijom Swift Air koja leti sa Boeingom 767 Extended Range na liniji Zagreb-Chicago-O'Hara. Nakon dugo niza godina to će biti prvi početak izravnog letenja prema Sjedinjenim Američkim Državama. Simultano nastavljamo pregovore sa drugim avioprijevoznikom koji bi u 2012. godine trebao otvoriti drugu liniju prema Sjedinjenim Američkim Državama, to je linija Zagreb-New York. Sve to nam daje za pravo biti optimisti u ovoj godini i kazati da očekujemo da Zračna luka Zagreb, ukoliko ne bude nekih poremećaja koji nisu pod našom kontrolom, će biti sigurno prvijenac u povećanju broja putnika od svih drugih zračnih luka u Hrvatskoj, a budući da Zračna luka Zagreb ima godišnje preko 2 milijuna putnika, a onda i 10% od 2 milijuna su jako velike brojke. Moram kazati da je dolazak niskotarifnih avioprijevoznika u prošloj godini i ovoj godini na Zračnu luku Zagreb polučio rezultate i u dolasku putnika, turista prema Zagrebu, kao i odlazak Hrvata prema srednjeeuropskim destinacijama, jer se te sad karte koje se mogu kupiti kod niskotarifnih avioprijevoznika su znatno dostupnije
onom sloju građana kojima do sad skupi avioprijevoz nije bio dostupan. Ja se toplo nadam da ovako naše širenje tržišta i povećanje broja linija neće na nijedan način ugroziti našeg najvažnijeg i najjačeg kupca, to je Croatia Airline. I posebno se zahvaljujem upravi Croatia Airline koja ove godine otvorila i 3 nove linije, a to je linija koja transferira preko Splita prema Veneciji i Dubrovnika prema Veneciji, zatim linija koja dijelom transferira preko Dubrovnika, dijelom leti izravno prema Ateni i treću liniju Istanbul koja je po prvi put Croatia Airline otvara paralelno sa Turkishom. Unatoč drugom prijevozniku na liniji prema Istanbulu imamo najave od Turkisha da i oni namjeravaju povećati broj frekvencija prema Istanbulu, što nas iskreno raduje. Da ne budemo pretjerani optimista, ja bih želio da se ovaj trend nastavi do kraja godine i da svi proslavimo i milijuntog i dvomilijuntog putnika puno prije. Naime, očekujemo ove godine skoro mjesec dana prije obilježiti milijuntog putnika nego što je to bilo prošle godine, što dovoljno govori o tome da ovo recesijsko vrijeme kad nam fali i možemo se pohvaliti da služimo gradu Zagrebu, služimo Republici Hrvatskoj, jer naša misija u zračnom prometu nije svrha sama sebi. Zračna luka ne postoji sama radi sebe, nego kako bi bila na korist kao infrastruktura zračnog prometa i povezivanju Zagreba i Hrvatske sa svijetom. Ja vam želim prvo se zahvaliti na dolasku i odazivu na ovo otvaranje Vidikovca. Želim da prenesete informaciju svima onima koji vole zračni promet i koji putuju da ovaj sadržaj postoji na zračnoj luci, i nadam se da ćemo imati prigode vas još prilikom otvaranja novih i drugih prostora radi poboljšanja kvalitete usluge na zračnoj luci ubrzo pozvati na još ovakvih dešavanja. Hvala vam najljepša i želim vam